Nakon niza peripetija oko opskrbe povijesne jezgre elektrovučnim vozilima, opskrba bi ponovno trebala krenuti za 20 dana, međutim sad u rukama sanitata. Odvjetnik bivših koncesionara se pita ako je njegovim strankama ugovor raskinut jer 11 dana nisu obavljali djelatnost opskrbe grada, kako se sanitatu tolerira preko 100 dana. Franković najavio da će s građanima o brzoj cesti pričati nakon što bude dostupna studija utjecaja na okoliš. Župan na županijskoj sjednici pak rekao da nemaju pravo sad govoriti da im se ne sviđa. Građani mu poručili, Rijeka Dubrovačka nije odlagalište za štetne projekte. Libertas televizija organizirala je dobrovoljnu akciju darivanja krvi. Odazvali se sportaši Juga i košarkašice Raguze. Poštovani gledatelji, pratite vijesti Libertas televizije. Opskrba grada elektrovučnim vozilima još uvijek je na čekanju. Od sukoba s koncesionarima na Pločama, koji je na kraju rezultirao i tužbom, rješenja barem vidljivog nije bilo, a sezona dolazi. Ivana Smilović. Skoro godina dana je prošla od uređenja pretovarne zone na Pločama, koje je rezultiralo prosvjedom koncesionara i zaustavljanjem opskrbe grada. Podsjetimo, priča je završila raskidom ugovora, prebacivanjem odgovornosti na sanitat, ali i tužbom koncesionara. Mi smo ukazivali na odredbe zakona o koncesijama koje govore da se ne bi trebalo raspolagati predmetom koncesije za vrijeme dok je sudski postupak u tijeku. Da, naše upozorenja je grad Dubrovnik ignorirao. Međutim, opskrba grada elektrovučnim vozilima otad svakako nije u funkciji. Sanitat je naručio vozilo. Vozilo bi trebalo idućeg tjedna doći, kako me direktorica jutros izvijestila. Zajedno, kad vozilo dođe u tom trenutku, će doći stručnjaci sa prometnog fakulteta iz Zagreba. Stručnjaci koji su vezani za transport i transportnu logistiku. I oni su uključeni u cijeli projekt. Tako da se ja nadam da ćemo mi kroz 15-20 dana započeti sa operacijama. Duga je to bila pauza bez načina opskrbe na koju su Dubrovčani od ugostitelja, trgovaca pa do stanovnika navikli godinama. Ja sam to već istaknuo u sudskom postupku da je mojim strankama ugovor o koncesiji raskinut zbog toga što oni 11 dana nisu obavljali tu djelatnost opskrbe grada. A evo, od donošenja odluke kojim se ta djelatnost prebacuje na sanitat do danas, sada je već prošlo nekih 145 dana, ako ne više. Tako da mislim da i utoliko padaju argumenti grada Dubrovnika uvodu koji oni sami navode u svojim odlukama o raskidu, da je obavljanje te djelatnosti toliko bitno da se mojim strankama moralo raskinuti ugovor zbog toga što 11 dana tu djelatnost nisu obavljali. I sam gradonačelnik kaže da bi volio da je sve to skupa krenulo i prije. Nažalost, činjenica da ovakvi uređaji jednostavno nisu bili dostupni na tržištu i ovaj uređaj koji se isključivo napravio za potrebu ovog posla, i to je zapravo jedna otegotna okolnost u cijeloj priči, jer da smo mi mogli uređaj nabaviti, odnosno vozilo nabaviti prije 4-5 mjeseci, stvari bi išle i puno brže, ali evo, tu smo gdje jesmo, idemo korak po korak. Gradonačelnik je na jučerašnjem sastanku s ugostiteljima najavio da će prva godina biti godina prilagodbe, a opskrbu će sigurno obavljati sanitat, jer i ako dobiju tužbu, koncesionari se zbog izmjena koje je uveo grad Dubrovnik više ne mogu baviti tom djelatnosti, no potražuju odštetu. Ukoliko se u sudskom postupku dokaže da je koncesionarima nezakonito raskinut ugovor, onda je naravno grad Dubrovnik obvezan naknaditi svu štetu koja im je tim nezakonitim raskidom nastala. A onda naravno za svo ono vrijeme za koje ugovor o koncesiji sklopljena, to je 4 godine. Gradonačelnik kratko kaže, to je na sudu, neka sud odluči tko je u pravu, a tko nije. U tijeku su završni radovi asfaltiranja i rekonstrukcije kružnog toka u ulici doktora Vlatka Mačeka. Obišao ih je gradonačelnik Mato Franković. Asfaltiranje ulice doktora Vlatka Mačeka i rekonstrukcija kružnog toka privode se kraju. Gradonačelnik je obišao, kako kaže, prvu sveobuhvatnu obnovu ulice nakon korona krize, kada nije bilo financijskih sredstava za značajna ulaganja u asfaltiranje. Nakon toga smo evo
kada smo osigurali prva sredstva, započeli sa kompletnom rekonstrukcijom ulice i sada nastavljamo ovim intenzitetom sve do kraja godine i ćemo odraditi što veći broj ulica. Izbjegavat ćemo turističku sezonu i rad u samom centru grada, ali ćemo se odmah po završetku sezone ponovno vratiti. Inače, predviđeni završetak radova u ulici Vlatka Mačeka vrijednih 800.000 kuna bio je 3 tjedna, a prošla su 2 mjeseca. Mnogi su se pitali je li produljivanje rokova utjecalo na cijenu. Pa nije utjecalo na iznos, radovi su otprilike tako nešto kao što ste sami naznačili. Još uvijek naravno treba se potpisati završni obračun i u konačnici nakon toga će se znati vrlo detaljno koliko sve skupa košta. Planiraju se i daljnji radovi na tom području. Čeka nas izgradnja oborinske odvodnje s ove druge strane parka, čeka nas skora rekonstrukcija cijelog parka u Čokolinu, tako da ima tu puno projekata koji su pripremljeni i koji će se sigurno u nadolazećem vremenu realizirati. Istaknuo je da će za te projekte financije biti osigurane. Prilikom obilaska ulice doktora Vlatka Mačeka, Franković je odgovarao i na pitanja novinara. Tako se osvrnuo i na komentar ministra mora, prometa i infrastrukture Olega Butkovića da se gradonačelnik i župan moraju dogovoriti oko trase i doći u Zagreb. Gradonačelnik je rekao da će vrlo skoro imati sastanak sa županom na temu brze ceste kroz rijeku Dubravačku, na kojem će biti predstavnici Kotara, ali i predsjednik županijskog odbora HDZ-a, jer je ovo već i politička priča, s obzirom da bi neki mogli reći da je riječ o 2 političara iz HDZ-a koji se ne mogu dogovoriti. Istaknuo je da je predstavnik građana, sviđalo se to nekome ili ne, te da je već bio na nizu sastanaka sa županom. Dodao je da su se dogovorili da će studija utjecaja na okoliš pokazati je li uopće ova trasa opcija za razmatranje. A ako jest opcija za razmatranje, da će nakon toga krenuti razgovarati sa stanovništvom i vidjeti koji ih problemi muče. Međutim, to se baš i ne slaže sa županovom izjavom na županijskoj skupštini, na kojoj kaže da nije primjereno da građani sad kažu da ne bi tako, da im se ne sviđa, da su protiv toga, jer za njega to nije argumentacija. Pa vidite, župan ima svoje stavove, ja imam svoje stavove, svako odgovara na svoj način u okviru svojih dužnosti. Župan je jedan razuman čovjek sa kojim smo više puta razgovarali o različitim projektima, uvijek pronašli zajednički jezik, uvijek pronašli zajedničko rješenje i u konačnici vjerujem da će to biti tako da tu zapravo ne vidim razloga nikakvom pretjeranoj brizi. Razgovarat ćemo, pričat ćemo, dogovorit ćemo se i uskladit ćemo naša promišljenja. A građanska inicijativa Spasimo Omblu i njezine stanovnike i gradski Kotar Komolac odlučni su u obrani stanovnika rijeke Dubrovačke i u zaštiti značajnog krajobraza. Poručuju tako i u svom priopćenju naslova rijeka Dubrovačka nije odlagalište za štetne projekte. U tome nas je još podržao i dao podršku i nezavisni vijećnik Marko Mišo Mujan kao reakcija na ove nedavne izjave župana Nikole Dobrosavića vezano za brzu cestu kroz rijeku Dubrovačku. Poručujemo da bi se trebao ugledati na gradonačelnika Mata Frankovića, kao što je rekao da će on biti na strani stanovnika i da će se poštivati volja građana. Ne radi se o nečijem nesviđanju, nego argumentiranom protivljenju u proteklih više od 10 godina. Župan bi mogao otvoriti ponovno arhivu svih prijedloga, prigovora, javnih rasprava, ali da se podsjeti i nedavnih medijskih nastupa stanovnika, objava na društvenim mrežama koji su se oduvijek argumentirano suprotstavljali projektu brze ceste, ali i drugim projektima na ovom području koji su na sreću dio prošlosti. Radi se o projektu koji se tiče 1/3 građana grada Dubrovnika koji su bitni ne samo za vrijeme izbora, nego njihova kvaliteta života je bitna i sad i uvijek. Dosta je bilo forsiranja štetnih projekata na ovom području kao da je to neko smetlište. Završenim natječajima za zakup prostora Dubravke i Mimoze, društvo UTD Raguza od zakupnina će isplaćivati kredit za kupnju društva TUP DD, za koje su planirane brojne aktivnosti, a sve će morati imati komercijalnu notu. Bruna Papić.
Sljedećeg tjedna na sjednici gradskog vijeća odlučivat će se o davanju suglasnosti UTD Raguzi za pripajanje društva Elektrokarbon Espo d.o.o. kojeg su osnovali mali dioničari TUP-a. Naime, prema ugovoru o kreditu, UTD Raguza mora se spojiti s TUP-om do 2024. Društvo TUP d.d. prošle godine kupio je grad Dubrovnik upravo preko UTD Raguze. Naime, kredit UTD Raguze za kupnju društva TUP je 81 tisuću eura mjesečno. I naš cilj je da društvo UTD Raguza ima toliko velike prihode da pokrije kredit. A kredit će se ponajviše otplaćivati iz zakupnina za prostore Dubravke i Mimoze. Oba natječaja su završena i na obje lokacije ostaju dosadašnji zakupci. Iako oko Mimoze situacija nije bila takva, za Dubravku se itekako digla bura u javnosti. Točnije na uvjet natječaja o minimalnim prihodima za 3 godine poslovanja, od kojih su 2 bile pandemijske i teško da se moglo uprihodovati kao inače. Čak se i Nautika javljala priopćenjem u kojem su istaknuli kako im se nikad ništa nije namještalo. Organizirale su se konferencije za medije, raspravljalo se po društvenim mrežama. Na kraju, objekt koji je plaćao 10.000 eura, najam mjesečni, sada plaća 41.000 eura. Riješena su pitanje konstruktivne ulaganja, potpisan je ugovor sa vrlo kvalitetnim zakupcem. Sad bi tako taj novac trebao pomoći u otplaćivanju kredita za TUP. Bivšu tvornicu, u čije su prostore mahom uselile udruge mladih civilnog društva, mladi poduzetnici i kreativci pokušavajući stvoriti urbanu četvrt. Nije isključena opcija ni da njima porastu cijene najamnine. Jer društvo UTD Raguza nema zaposlenih, ista osoba upravlja društvom UTD Raguza i TUP-om i to je ključ. Dakle, da naši sugrađani u konačnici, nakon što se otplati kredit TUP-a, znaju u što su uleženi novci od plaćanja najmova ugostitelja. I mislim da je to jedna sjajna priča. Još će proći vremena da se uistinu pokaže hoće li to biti lijepa priča. Grad vidi TUP kao priliku za izmještaj skladišta nekih gradskih tvrtki, priliku za filmski studio, prostor za dječje vrtiće. Mnogo sadržaja ipak će trebati imati komercijalnu svrhu. Libertas televizija u suradnji s Dubrovačkim Crvenim križom organizirala je dobrovoljnu akciju darivanja krvi koju su podržali jugaši i košarkašice ženskog košarkaškog kluba Raguza. Zajednička poruka svima je darujte krv, nezamjenjivi lijek i najlakši mogući način spasite nečiji život. Mija Josipović. Uz djelatnike Libertas televizije, dobrovoljnoj akciji darivanja krvi pridružili su se i jugaši i košarkašice ženskog košarkaškog kluba Raguza. Inače ja to provodim individualno, ovo će mi biti 11. put da ću dati krv. Od kad sam napunila 18 godina, htjela sam to roditi i to mi je znači česta praksa. Evo mi je već drugi put da se odazivam na akciju, a svakako da je jako bitno, mi to ne osjećamo, ali ima ljudi kojima je svakako potrebno darivanje krvi. Svojim igračima dobar primjer dali su i treneri. Pozvali nas i mi smo se odazvali. Mislim naravno da je to izuzetno značajno, puno važnije i od posla s kojim se mi bavimo. To je ipak spašavanje života i pomoć zdravlju naših građana, tako da naravno da je naša i obaveza, ali i želja kad možemo da se odazovemo u jednoj sezoni kad je stvarno i teško naći neke termine. Ali evo, danas bez obzira imamo i utakmicu popodne. Pa bit će malo beskrni takvom utakmicu. Ja osobno, meni je ovo drugi put i baš mi je zadovoljstvo biti dio ove akcije i smatram da bi trebali češće organizirati ovako nešto. Jednako tako, nego jutros vidim da smo imali problem jer zaista su posebni uvjeti i ne smiješ, traži baš dosta prati u stvari što smo sve pili, što se sve trošilo, kako ima naravno ovih dana puno i gripe i prehlade, mnogi su morali na kraju i odustati, ali evo, ostalo je nas nekoliko koji smo za sad još dobri i možemo sudjelovati u ovoj akciji. Postotak broja darivatelja u udjelu stanovništva i dalje iznosi tek oko 4%, stoga su ovakve kampanje i dalje potrebne. Od 32 potencijalna darivatelja krvi, nekoliko njih je uspjelo dati krv. Više je uvjeta za postati darivatelj. Da biste mogli biti darivatelj, vi morate biti zdravi potpuno, jer krv ide osobama koje su bolesne i u potrebi, tako da sve ono što date, prođe k njima.
Znači neki razlozi zbog kojih su danas možda bili odbijeni su prelazak preko granice, znači mora proći mjesec dana ako ste boravili u nekoj drugoj državi, znači to ne uključuje tranzit nego ako ste baš boravili. I osim toga tablete razne za bolove, sad je vrijeme alergija, prehlada, znači morate biti zdravi, ne smijete biti pod nikakvim terapijama i unazad 7 do 10 dana također ne piti nikakve lijekove. Današnja dobrovoljna akcija darivanja krvi bila je usmjerena na prikupljanje svih krvnih grupa. Time je bolnica pojačala svoje zalihe krvi. Uvijek je krvna grupa nula najtraženija jer to je univerzalni davaoci. Bolnica trenutno dobro stoji sa zalihama krvi. Mi periodično, što ćete doznati od naših kolegica transfuziologa, radimo terenske akcije. To je obično utorak, četvrtak, širom županije, od Korčule do doline Neretve. Tako da ponekad se dogodi da smo na granici, ali nikad, vrlo, vrlo rijetko, evo se ja ravnatelj, možda u 7 godina dva put da smo imali redukciju operacijskog programa nekoliko dana radi nedostatka krvi. Sljedeći tjedan Crveni križ Dubrovnik poziva sve maturante da se odazovu na još jednu dobrovoljnu akciju darivanja krvi na odjelu za transfuziju Opće bolnice Dubrovnik. Zajednička poruka svima je: darujte krv, nezamjenjiv lijek i na najlakši mogući način spasite nečiji život. Jedna doza krvi dovoljna je za spasiti 3 života. A u dječjem vrtiću Ciciban obilježen je na dolazeći dan očeva. Dječji vrtić Ciciban jučer je bio ispunjen dječjim smijehom, ali tatama. Naime, odgajateljice u vrtiću su skupa s mališanima obilježile dan očeva druženjem upravo s njima. Od opisivanja kakav je čiji tata do ponosnog pokazivanja crteža i pjevanja. Maleni su pokazali koliko im zapravo očinska figura u životu znači. Lukas, koliko imaš godina? 5. A Mišu, mali, a reci mi, je li se voliš igrati sa svojim tatom? Da. A čega si igrate? Ili autića, legića, ili bojate, ili trčite? Legića. A što gradite od legića? Veliki brod. Je se voliš družiti s tatom? Da. Je li tvoj tata najbolji i najjači tata na svijetu? Da. A što ona? Je tata dobar? Da. Dobro, ok. A kako provodite, koje aktivnosti? Pa igramo, oprosti, aj ti reci, Lena. Jel mi slažemo puzle? Da. Šta još radimo, kućice neke? Da. Koje imaš igračke, reci ti lijepo? Unikore. Unikorne, mhm. Neke lute. Puno bojamo, jel bojamo puno? Da. Da. Tata isprinta nešto i onda Lena to boje. Da. Super. Voliš provodi vrijeme s tatom? Da. Predstavljena je četvrta po redu manifestacija Kršćansko lice kulture. Mija Josipović. Konferencija za medije uoči nedjeljnog otvaranja manifestacije Kršćansko lice kulture održana je u prostorijama biskupije. Sve zainteresirane čeka niz događanja. U ovih 12 dana koliko traje sama manifestacija, bit će 8 raznovrsnih događanja u ovom korizmenom periodu koji prethodi Uskrsu. Ta događanja čine jedna izložba, 3 koncerta, jedno predavanje, jedno predstavljanje knjige i naravno tradicionalna pobožnost na Srđu. Želimo oplemeniti jedni i druge. Kršćansko znači evo i ekumenski, ali Krist je u središtu, kršćanska vjera je u središtu, pa dolazimo i do toga da sada sveti Ivan Pavao II, koji nas je evo, baš prije 20 godina i pohodio, kaže za vjeru, vjera nije prava ako ne postaje kultura. To znači da ili nije vjera dobro prihvaćena ili nije dobro osmišljena ili nije dobro življena. Posljednji dan manifestacije Kršćansko lice kulture obilježit će koncert Dubrovačkog simfonijskog orkestra. Ja bih tu dva aspekta se osvrnuo. Prvo, jedan aspekt je, to je djelo, ja ne volim potrebljavati za koncert riječi projekt, ali u ovom slučaju zaista se radi o projektu. Zašto? 160 učenika, učesnika na glazbenom podiju za izvođenje rekvijema, 4 solista i dirigent naravno.
Detaljan program manifestacije može se pronaći na službenim stranicama Dubrovačke biskupije. Ulaz na sva događanja je besplatan. Manifestacija traje od nedjelje 19. do petka 31. ožujka. Najstarija loza na svijetu ima 400 godina, nalazi se u Guinnessovoj knjizi rekorda, ima svoj muzej i veoma vrijedne reznice koje svake godine dobivaju posebna mjesta i gradovi. Ove godine jedna od pet reznica došla je na Pelješac u poljoprivrednu zadrugu Putniković. Gost emisije na dnevnoj bazi koju možete pratiti odmah nakon vijesti je Tonči Rabušić iz PZ Putnikovići. I u drugom mjesecu smo dobili potvrdu da je reznica dolazi na Pelješac u poljoprivrednu zadrugu Putniković. Otišli smo gore na primopredaju i evo, jako smo sretni što možemo u svom vlasništvu imati tu lozu koja će vjerojatno biti posađena u 4. ili 5. mjesecu na Pelješcu. A sada servisne informacije donosimo u rubrici Libertas Info. Muzeji i galerije Konavala pozivaju vas na radionice oblikovanja gline na lončarskom kolu i izrade slobodno oblikovanih glinenih uskrsnih dekorativnih predmeta u Odjelu za arheologiju i spomeničku baštinu u Pridvorju. Prva radionica održala se jučer 15. ožujka, a sljedeće dvije slijede 22. i 29. ožujka u 17. sati, a završna radionica i preuzimanje predmeta bit će 31. ožujka. Nije potrebno prethodno znanje rada na lončarskom kolu, no broj polaznika je ograničen pa se potrebno prijaviti. Više informacija možete pronaći i na Libero portalu. Caritas Dubrovačke biskupije svoju redovitu korizmenu akciju Dodaju košaricu, koju provodi u suradnji s trgovačkim centrima, ove godine usmjerava prema stradalnicima u razornim potresima u Turskoj i Siriji. Usto će se novčana pomoć prikupljati po župama i crkvama, a i dalje ostaje mogućnost poziva na telefon Hrvatskog Caritasa. Svi oni koji žele mogu se uključiti u akciju Dodaju košaricu, tako da u prodavnicama kupe određene proizvode i nakon toga ih odlože u košare koje su označene plakatima akcije. Caritasovi djelatnici i volonteri će sve prikupiti i objediniti putem tegljača Hrvatskog Caritasa izravno poslati unesrećenima. Dežurna ljekarna je kod zvonika. Zabilježen je pad depozita za 1,2 milijarde eura u siječnju, više u poslovnim minutama. Ukupni depoziti domaćih sektora u bankama smanjili su se u siječnju za 1,2 milijarde eura, 2,2%. Pad odražava smanjenje prekonoćnih depozita od 1,6 milijardi eura te istodobni rast oročenih depozita, ističe Hrvatska narodna banka. Navode da se oko 3/4 smanjenja odnosi na poduzeća koja su prebacivala sredstva na oročene depozite, te na osiguravajuće društva i mirovinske fondove. Prekonoćni depoziti građana prestali su rasti po prvi put od 2016. no ne zbog usmjeravanja na dulje oročenja jer ona bilježe tek blagi rast. Na godišnjoj razini rast ukupnih korporativnih depozita usporio je na 15,8% u siječnju, s 18,8% u prosincu, a depozita stanovništva na 12,3% s 13,1%. Kreditiranje svih sektora poraslo je za 56 milijuna eura, 0,2% na osnovi transakcija. Pritom su krediti tvrtkama nastavili rasti za 101 milijun eura, uglavnom zbog zaduživanja poduzeća iz energetskog sektora. A Googleova nova tehnologija mogla bi korisnicima pomoći u pisanju mailova i dokumenata, Libertas hashtag. Google je nedavno predstavio verziju tražilice baziranu na umjetnoj inteligenciji Bard, koja se barem na početku nije baš proslavila, te zbog jednog pogrešnog odgovora vrijednost kompanije pala za više od 100 milijardi dolara. Kompanija nastavlja s razvojem i testiranjem Barda kako se takve stvari više ne bi ponovile, a razvijaju i nove usluge bazirane na umjetnoj inteligenciji koje bi korisnicima trebale pomoći u svakodnevnom radu. Tako su predstavili AI opcije namijenjene korištenju Gmailu, Docsima i drugim alatima
rezultatima za produktivnost. Ti će noviteti na početku biti dostupni ograničenom broju korisnika Google-ova Workspace-a, a s vremenom bi trebali biti dostupni svima. Iz Google-a kažu kako bi nove opcije korisnicima trebale olakšati sastavljanje teksta. Bilo je da riječ o pisanju mailova, poslovnih dokumenata, marketinških materijala, pozivnica za dječje rođendane i sl. Jednostavno napišite temu o kojoj želite pisati i odmah će vam se prikazati draft. Također u alatu za prezentacije umjetna inteligencija će moći stvarati slike, audio zapise i videe. Sutra sunčano uz najvišu dnevnu temperaturu do 15 stupnjeva, vremenska prognoza. Danas sunčano, ponegdje s umjerenom naoblakom. Vjetrovito s umjerenom i jakom burom i sjevernim vjetrom, mjestimice s olujnim udarima. Najniža dnevna temperatura zraka do 8, a najviša do 14 stupnjeva Celzijevih. Lapad, Gružmo, Košica, Gorica 13, Župa Dubrovačka 10, Gruda 11, Cavtat 12 stupnjeva Celzijevih. Korčula, Lastovo, Ploče, Ston, Metković 12, Trsteno 13, Mljet 10 stupnjeva Celzijevih. Sutra pretežno sunčano, na moru prije podne umjerena bura, lokalno s jakim udarima. Sredinom dana posveće oslabjeti, popodne mjestimice umjeren sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka između 4 i 8, a najviša dnevna do 16 stupnjeva Celzijevih. Prestaće oborina, razvedriti se i uglavnom se donekle smanjiti jačina vjetra, pa će se svuda biometeorološke prilike naglo poboljšati. No zbog sniženja jutarnjih temperatura zraka i pojačavajućeg osjeta hladnoće vjetrom, koji će još uvijek biti jak, upozorava se na potrebu pojačane zaštite od hladnoće, osobito kod kroničnih bolesnika. Svima će se popraviti raspoloženje, koncentracija i radni elan. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u još jednim vijestima Libertas televizije. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.